Štakori i miševi nestaju u 2 minute bez otrova ili zamki zauvijek. Dragi prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Potrebno nam je kava 1 kašika, soda bikarbonat 2 kašike, helda 1 kašika, pšenica 1 kaš, brašno 1 kajka, građevinski gips ili cement 2 kašuke. Sve sjedinite u jednu smjesu. Smjesom napunite vrećicu. Ova metoda privlačenja štakora temelji se na privlačenju mirisom žitarica. Štakori jedu smjesu, koja se stvrdne u njihovom želucu, zbog čega brzo uginu. Ova metoda je učinkovitija i brža od, na primjer, korištenja štakorskog ljepila ili kemijskih otrova koji traju nekoliko dana. Ova metoda se može koristiti i unutar kuće i na gradilištu, ali je važno izbjegavati kontakt s vodom ili kišom, jer smjesa može izgubiti svoja svojstva. Preporuča se koristiti ovu metodu na otvorenom kako bi se uklonila mogućnost da se mrtvi štakor skriva negdje u zatvorenom prostoru. Da biste to učinili, napunite male vrećice zamrznute hrane i probušite u njima male rupice kako biste pojačali miris žitarica. Zatim odrežite višak vrećice i stavite je u rupu u kojoj se štakori skrivaju. Uz vrećicu možete staviti malo vode, jer kada štakor pojede ovu smjesu i popije vodu, brže će početi djelovati.